Pozdrav. Ja sam Lorena i stojim iza svijeta Once Upon a Time in Croatia, gdje te vodim na drugu stranu mitova i bajki. I što dublje uroniš u njih, to će tvoja duša sve više i više i više isplivavati na površinu i pokazati ti smisao svih boja tvojeg života. Uživaj u današnjoj epizodi. Novi live i nova tema a to je e, osobna transformacija kroz knjigu Žene koje trče s vukovima. Danas ću podijeliti jednu osobnu priču i to ne iz perspektive da je ona gotova, nego ću podijeliti mjesto gdje sam sad i gdje sam bila prije pet godina, da, pet godina je već prošlo, od kad sam prvi put u ruke uzela knjigu Žene koje trče s vukovima i odmah da stavim jedan disclaimer na početku radi se o tome da danas pričam iz pozicije di je sve apsolutno super gdje sam ja divlja žena pa sad to dijelim s drugima uopće se ne radi o tome istina je da sam na puno boljem mjestu nego što sam bila prije u smislu da živim više u skladu sama sa sobom da sam zadovoljnija da sam smirenija dobro kako koji dan ali govorim o generalnom stanju koje je opće za mene bolje i vrlo vjerujem da je upravo ta karika u lancu, a to je knjiga Žene koje trče s vukovima, za mene osobno bila ključna karika, nije bila jedina i nije se dogodila i nije ona sama po sebi karika, zato jer sam pročitala tu knjigu, nego rekla bi zato što sam ju proživjela, a upravo ću danas o tome govoriti zašto i na koji način. Gdje sam to danas? Ajde da prvo podijelim neko trenutno stanje stvari. Iznutra i izvana. Ove godine, ako pratiš, odnosno, pratite više moje storije, onda sigurno znate da sam počela ponovno raditi kao kruz menadžer na brodovima, što znači da mi je ljetna sezona rezervirana za outdoor aktivnosti. Odnosno da ne samo da sam počela raditi kao kruz menadžer ponovno, nego i kao turistički vodič u Zagrebu. I zadnjih par godina od kad sam počela raditi u Once Upon a Time in Croatia i stvarati na ovaj način, bila sam na početku apsolutno protiv bilo kakvog drugog, ajmo reći, posla, bilo kakve druge uloge. Jedino isključivo sam htjela raditi ovo. Međutim, došao jedan trenutak kada Jednostavno, financijski više nije to bilo održivo i a, nisam mogla a, biti zadovoljna sama sa sobom a, u svim aspektima života. I a, odluka je jednostavno pala, prilika je ponovno došla i ja sam ju zgrabila. I sad trenutno stanje stvari, odnosno model životno-poslovni, ajmo to tako reći, je da pola godine kroz ljetnu sezonu a, radim upravo... Uh, u više u turizmu i dalje s drugim ljudima i dalje dijelim priče i dalje pričam priče i na brodovima pričam priče i u samom zagrebu o zagrebu i dijelim te neke svoje vještine na malo drugačiji način a ova ajmo reći zimska polovica godine je više usmjerena na moj unutarnji svijet na sve takozvane indoor aktivnosti znači na sve ono što uh, na mojem putu najviše mi pomažu mitovi i bajke da se nekako ponovno povučem u sebe i zavirim u taj bogati svijet naših duša a kako moja duša vole komunicirati je upravo kroz simboliku bajka i mitova i jako sam trenutno zadovoljna tu gdje jesam sve onako moje moji svi aspekti, dijelovi mene su užasno užasno zadovoljni ali do toga je trebalo doći i nije postojao recept, nije postao nikakav, ajmo reći, tuđi model koji sam prekopirala, da pa će čak u jednom trenutku sam odbijala više i slušati bilo kakve inspirativne i tuđe priče jednostavno sam poslušala sebe. A to nije nekad, u većini slučajeva nije baš lako, barem u mojem slučaju. I sad, ok, to je nekakvo trenutno stanje stvari koje je, Uh, vidjet ćemo uh, kad završi um, cijela ova tekuća godina, jel ima to stvarno smisla, ali um, ajmo reći da sam uh, svoj životni, poslovno životni model uskladila sa ciklusima. Znači sa uh, ciklusom, sa različitim principima u sebi, različitim arhetipovima, različitim energijama, različitim dijelovima sebe. A zajednička nit možemo reći, svih tih dijelova, u ovom slučaju i mene, je arhetip divlje žene. Ono što ja jesam kao prirodna jedna zdrava ženska osobnost koja se izražava na način koji sam ja pronašla da je za mene moj pravi put. I tu se sad moram zaustaviti. Ovo je trenutno stanje stvari, sad je 2024. i vraćamo se na početak priče, a to je 2019. godine kada sam prije put zgrabila u ruke knjigu žene koja trče svukovima. I tada još sve bilo ne, u nekakvim povojima i što se tiče slavenske mitologije i što se tiče uopće simbolike e, i arhetipova koji jesu obrađeni kroz jungovsku psihoanalizu u mitovima i bajkama, ali o tome uopće nisam svjesno razmišljala, nisam svjesno odabrala sve te teme. One su nekako prije došle do mene nego ja do njih. I konkretno ova knjiga e, se došla u moje ruke tako da sam jedna, jednom prilikom došla u knjižaru i imao sam zapravo, ajmo reći, jedan džoker da dobijem bilo koju knjigu na poklon. Znači koja god mi se svidi iz knjižare, ja ju mogu uzeti i e, pokloniti, ajmo reći, sama sebi. I ja sam hodala, malo gledala naslove. I prva koja mi je nekako bila sam privučena je bila knjiga koju sad čitam, a to je Mudro zvukova, ali htjela sam još malo ovaj, ostati i vidjeti jer je to to. I nakon toga, malo dalje, u drugim redovima bila je ta knjiga Žene koje trče s vukovima. Ja sam pogledala korice, pogledala sam stražnju stranu i ja sam rekla to je to. Ja nemam pojma, ja nisam ništa znala o toj knjizi, ništa o klarisi ništa zapravo ni u jungu svjesno ništa od toga samo sam rekla ok ova je knjiga mi čini super idemo vidjeti šta je to i prvi i to je često što čujem da se onda događa kad se ta knjiga nađe u našim rukama pogotovo po prvi puta to se dogodilo i meni ja sam ju krenula čitati i nisam došla do kraja bilo mi je ono kako ljudi kažu tu mač bila je mm, s jedne strane jako bogata, ali ja kao da nisam razumjela pogotovo kognitivno umno o čemu se tu točno radi. Ono što bi razumjela, bilo mi je top i ja sam bila oduševljena, ali moram priznati da nisam baš sve jednostavno razumjela. Taj način pisanja Klarise mi je bio na neki način stran. Dan, dan, dan rec, rekla bi da danas znam zašto? A to je zato što nisam imala prilike istrenirati taj mišić koji čita metafore i preneseno značenje, a to je ključna, ajmo reći, vještina i esencija i alat, ajmo reći, alat s kojima se pristupa toj knjizi, da znaš čitati između redaka, a ne doslovno, što je glavni princip interpretacije svake a, bajke i svake arhetipske priče. I s vremenom, Ok, kako sam ju dobila, odnosno kupila, ona je jednostavno bila cijelo vrijeme tu sa mnom i prvi puta došla sam negdje do pola, niti do kraja. Najviše sam se tad prepoznala u a, bajci Ružno pače, što je nekako me ta bajka pratila kroz cijelu knjigu, ali isto tako ona je bila jedna od mojih omiljenih bajki a, tokom djetinstva i onda kada sam pročitala tu analizu svih tih simbola, i koji uopće temu uh, ono, tematizira, a to je osjećaj pripadnosti uh, unutar neke zajednosti, unutar nekakvog uh, duševnog jata, kako to Klarisa naziva, onda sam zapravo shvatila zašto baš ta bajka, a ne bilo koja druga. Jer gotovo kroz cijeli život uvijek sam imala osjećaj da se uklapam u neke grupe, u neka konkretnija društva, pogotovo gdje ima više ljudi. A nisam osjećala da pripadam. I ovaj, zato me ta bajka toliko na prvu dotaknula. Ne znam uh, koja je vas, odnosno, koja je tebe dotaknula. Možeš slobodno podijeliti sad ovdje u komentarima ili kasnije. Uh, I uopće koji je bio tvoj prvi dojam uh, ako uh, i kad uh, si uzela u ruke knjigu Žene koje trče s vukovima. Ali to je bilo, znači, uh, moje prvo iskustvo knjigu sam stavila sa strane i ona je čekala neko vrijeme čisto na polici. Ja u međuvremenu vremenu sam se prihvatila i fokusirala na slavensku mitologiju i to bi je bilo jedno vrijeme apsolutna jedina fascinacija. Međutim, ova knjiga je negdje čekala svoje vrijeme, odnosno kako se kaže, taj nekakav neću reći idealan životni tajming jer on ne postoji, nego kad su se kad se opet moja motivacija probudila, um, onda opet knjiga došla prirodno na moj put. Um, I dvije tisuće, znači, sad tu govorimo uh, o nek par godina kasnije. Uh, neko vrijeme sam već uh, pratila mitologisticu da postoji i reći, taj posao koji nije baš poznat kod nas tu na ovim prostorima ali mitologist doslovno znači netko ko interpretira simbole mitovaj uh, mitova i bajki. On nije nužno psihoterapeut, um, ali je kao nekakav, ajmo reći, šaman pod navodnicima koji putuje između svijeta mitova i bajki i ove jave i prevađa kao Google prevoditelj um, te ta prenesena značenja mitova i bajki. Pratila sam neko vrijeme mitologisticu Mariju Izu. možete je pronaći na Instagramu, odličan, odličan sadržaj i ona sama. I ona je izbacila program Wolf Stripe, koji je naravno bio inspiriran upravo knjigom Žene koje trče s vukovima. I ja sam znala da je to to. Nije me trebao niko uvjeravat, nagovarat. Sesije su bile svake srede u tri ujutro, jer je ona tada živjela u Kini. Ali ja sam rekla, nema veze, ja želim na ovo ići, ja želim proživjeti tu knjigu i biti s njom duže vrijeme, jer jedno je pročitati pa čovjek zaboravi, život krene dalje, a drugo je kada ti si sa svakom bajkom neko vrijeme, najmanje tjedan dana, i kada zapravo to se izgovara nekako na glas, ne znam, ja me možete razumjeti, ali kad kažemo, kad počnemo razmišljati na glas, razgovarati s drugima, prepoznavati sebe u tim bajkama pa to e, zapisivati i pretvarati e, i početi komunicirati sa našim nesvjesnim jer zapravo init, ono primarno svi ti simboli komuniciraju sa našim nesvjesnim dijelom psihe a ona kao što znamo je puno snažnija i moćnija od onog svjesnog dijela i jednostavno te energije se počnu buditi e, ko kad netko recimo ide na kundalini jogu, pa se počne dizati kundalini energija. Ovo je, pa ne bih rekla slično, daleko od toga, ali imamo posla zapravo sa snažnim energijama i određenim silama koji imaju nekakve principe i osobine. I zato sam rekla da se za taj put moramo pripremiti jako dobro i da moramo imati na umu da je naš racionalni dio uma jako a, stabilan i Siguran da može sve te navale energija zapravo probaviti. I um, jednostavno kada sam prošla knjigu i proživjela ju sa drugim ženama i um, bila duže sa svakom bajkom, uh, jednostavno svaki simbol, na primjer, u Vasilisi premudroj, postoji lutkica uh, što je simbol, neću sad reći čega, zato što možda ne želim ni spojla za one koji nisu još pročitali knjigu, ali jednostavno počne ti mozak razmišljati na taj način. I kada vidim nešto, ajmo reći, u svakodnevnom životu, asocira me na taj simbol, a, a naš mozak i nesvjesni um jako voli komunicirati na taj slikoviti način i onda puno lakše, ajmo reći... Um, pamtimo i komuniciramo uz pomoć a, simbola, a ne apstraktnih pojmova koje je teško objasniti. I jednostavno, kada se počnu kad ti simboli, pogotovo kroz sinkronicitete, počnu se vraćati nazad i počnu na neki način komunicirati s tobom, onda se vidi ta nekakva i počne živjeti ta čarolija koju ja sama mogu jako teško objasniti. Ali definitivno se to počelo događati i uz podršku psihoterapije, jer sam i tako nekako krenula na psihoterapiju, sve se nekako počelo stvarati u jedan jako siguran um, kotao, ajmo reći, gdje moja duša sve je bila, ajmo reći, sigurnija da počne, kako ja to volim reći, isplivavati na površinu. Znači, da mogu pomalo više pokazivati onu sebe koju, je ja, koju ja jesam i u toj svojoj nekakvoj ajmo reći pozitivnoj pod navodnicima slici ali i ono što sam vidjela kao negativno na primjer um, svoju ljutitu ljutiti dio sebe znači um, apsolutno prije toga nisam uh, prihvaćala niti iskazivala ljut, ljutnju ni na koji način duboko sam to potiskivala čak su mi ljudi govorili lorena ja si ni ne mogu zamisliti kako ti izgledaš kad si ljuta a i kako mogu biti. ali baš u knjizi ima jedna bajka koja samo tematizira tu uh, taj, ajmo reći, aspekt divlje žene i onda zapravo vjerujući uh, tim bezvremenskim arhetipskim pričama jednostavno dobiješ dozvolu i zapravo put, putokaz da to što osjećaš a potiskuješ zapravo možeš i dobro pokazati na van u nekim zdravim okvirima i uh, onda u jednom trenutku ja sad malo skačem možda i voljela bi to nekako strukturirati ako nešto izostavim slobodno uh, uh, pitajte uh, pitanje u komentarima ali paralelno su se stvari događale i zato ne mogu opet samo ekstrahirati knjigu i reći to je bilo jedino rješenje za sve jer nije stvari su se događale postepeno a, i, I paralelno, ali e, onda u jednom trenutku i opet ako me duže pratite, znate da se dogodio moj totalni ono silazak u podzemlje, najveći silazak u podzemlje ikad u mom životu, a to je bilo zapravo obilježeno puknućem crijeva. I nakon toga sam bila šest mjeseci maltene e, e, vezana za krevet i čekala sam oporavak i čekala sam novu operaciju i psihički je to bilo jako, jako izazovno i teško. Nema šanse da bilo kojim drugim riječima to opišem. I u tom trenutku je opet došlo, naravno, kroz dobar tajming i sinkronicitet, jedan, jedno putovanje, opet reći ću, kroz isključivo i jedino kroz bajku bez ruka djeva. Je sedam tjedana, doslovno svaki korak, svaki, Svaku, svaki dio priče smo obrađivali kroz nekakvih sedam ključnih stanica i sedam ključnih faza. Jer naime, Bezruka djeva je zadnja bajka u knjizi žene koje trče s vukovima i ona je nekako cijelokup, sažima cijelokupno putovanje jedne žene u više ciklusa. To nije ono bajka koja završava na happy endu, oni su se vjenčali i to je to. Ne, da pače, ona ima vjenčanje unutar sebe ali priča ide dalje i zato je jedna to je jedna od bajke koja je najinterpretiranija i u svijetu jungovskih psihoanalitičara ali i kod mitologista zato što je jedna od rijetko sačuvanih bajki koja je e, sačuvana u nekoliko epizoda odnosno epizoda serija zato što kvarisa e, isto tako puno puta navodi da originalno bajke su se pripovjedale u epizodama. Kao što mi danas gledamo serije u epizodama, tako su uh, se i bajke pripovjedale u nekoliko zapravo ciklusa, ali često bi završavale na vjenčanju, zato što vjenčanje je jedan univerzalni, isto tako arhetipski motiv u bajkama i vrlo često smo izgubili uh, taj drugi dio nastavak zapravo uh, razvoja i transformacije i života. A ovo je bajka koja je sačuvala i taj, ajmo reći, sljedeći korak. Zato je stavljena na kraj i zato često žene ne dođu do te bajke, ali evo, tada je bila prilika, znači, mislim da opet govorimo o 2022. da sedam tjedana provedem isključivo u tom arhetipu junakinje bajke, a to je bez ruka djeva. Bez djeva je savršena, savršena Junakinja koja pokazuje da ne moraš biti ratnica, da ne moraš biti u onom e, muškom e, principu da bi bila junakinja, da pače. Zato ju toliko volim, zato ju toliko cijenim jer mudrost iskazuje kroz prihvaćanje što je apsolutno jedno od najtežih stvari koje učimo kroz cijeli život, a kroz samo jednu priču dobiješ užasno puno toga. I to se baš poklopilo Znači sa mojim, ajmo reći, boravkom u podzemlju gdje sam se pronašla u toj bajci 100% jer i ona također tematizira proces iscjeljivanja nakon neke traume. Znači svi mi, kako Gabor Mate kaže, imamo traume sa velikim i malim t um, i imamo jedan trigger koji nas potakne da se bacimo u to podzemlje, da li je to otkaz, da li je to prekid dečkom, može čak i prijateljem, prijateljicom, nebitno, ali znamo kada se to dogodilo u našim životima. I zapravo bezruka djeva pokazuje nam put iscijeljivanja i to se savršeno poklopilo sa mojim tada trenutnim stanjem i jednostavno nakon toga bezruka djeva je postala moja omiljena bajka zato što sam ju apsolutno proživjela. I to je onaj trenutak kao kad danas gledamo nekakvu seriju ili gledamo neki film ili općenito bilo koju priču i toliko se identificiramo sa tim likovima da doživimo i tu našu unutarnju katarzu. I to je zapravo ljepota samih priča, nebitno u kojoj su formi izražene. Može biti filmovi, može biti bajke i mitovi, ima više načina kako one mogu isplivati na površinu. Uh, tako da nakon tih sedam tjedana više ništa nije bilo isto i sad meni jako teško opet pričati taj before after efekt jer nije konkretan i nije onako muški izražen da ću sad reći postigla sam to to i to ali apsolutno se nešto promijenilo na bolje i uh, ono što me je definitivno donijelo da se znam nositi sa tom situacijom koja je bila apsolutno teška ne samo u tom trenutku nego i sa svim ostalim trenucima u životu. I dan danas se znam vratiti tim slikama, znam vratiti tim bilješkama jer me automatski pocijete na bezvremensku mudrost. I nakon toga opet e, taj rad sa arhetipovima, ženskim arhetipovima u prvom, ono, u prvom planu kroz mitove i bajke sam iskusila na još jednom, ajmo reći, programu u školi koja se naziva Anima Mundi School. To vam namjerno govorim da ako i vas nešto tako dublje privlači, da možete istražiti sve te profile, sve te ljude i vidjeti li je to za vas. Za mene je to apsolutno absolu, bilo to to. Isto tako počela sam imati analize snova koji su jak ono sastavni dio. To su osobni mitovi i bajke. Počela i analiza mojih osobnih priča, nesvjesnih priča. I sad, to bi mogla posvetiti cijeli, cijeli jedan novi live, ali ostavit ćemo to za neki drugi put. Jednostavno, um, mitovi bajke su postali sastavni dio mog osobnog, ajmo reći, razvoja kojeg sam ja odabrala, znači svjesno odabrala. I um, možemo se razvijati na toliko načina. To su sve na kraju samo različiti putevi, odnosno različiti pod navodnicima tehnike. E, možemo danas probuditi ženstvenost, zdravu ženstvenost na tisuću drugih načina. To uopće ne mora biti mitovi i bajke. Može biti to plus još nešto, ali meni osobno, za mene, i to ne, ne govorim iz pozicije da bilo koga želim nagovarati, nego eventualno inspirirat, da za mene taj put do moje M ženstvenosti, M zrelosti, M cjelovitosti, kako god to želimo nazad, a da zvuči, ajmo reći, relativno pametno, pronašla sam, odnosno bolje reći prepoznala u mitovima, bajkama, psihoterapiji, tjelesno orijentiranoj psihoterapiji, znači radu sa tijelom i radu sa snovima, ajmo reći, paralelno. Um, tako da nakon Cijelog tog svog unutarnjeg iskustva um, dolazimo polako do ove 22. Uh, gdje već evo, zapravo zadnje dvije godine radila sam i ženske mitske susrete koji su bili samo onako jedna kapljica u moru cijele te knjige jer jednostavno osjećala sam da ne mogu više iznijeti van da nisam, pro, nisam potpuno proživjela svaku bajku. Znači, na ženskim mitskim susretima smo isto tako obrađivali po jednu bajku iz e, knjige Žene koje trče vukovima. I s njom smo bile, ajmo reći 4 do 5 sati na kroz storytelling, kroz kreativne a, aktivnosti naravno u maloj zajednici žena. I mogu reći da sam uživala u, tim, u, u toj fazi dok je trajala. I sad sa ovom godinom. Kako polako sve sjeda ajmo reći, polako sjeda na mjesto. Nije, nije. Ima dana kad sam još u totalnom bedu i mislim da ovo ništa nema smisla i da i da nitko ovo uopće ne prepoznaje kao ja. E, ali hvala Bogu, tih dana više nema toliko puno ko prije. E, jednostavno sam osjetila da sada je vrijeme za ovo mitsko putovanje kojeg sam nazvala za grli vučicu u sebi čisto iz te premise da ne želimo postati nego zagrliti te razne dijelove nas, upoznati ih, prepoznati i zagrliti ih i onda izraziti van, ne se identificirati potpuno i ne se zaluditi arhetipom divlje žene, nego iskazati taj arhetip na naš način i zapravo ovo mjesto gdje sam sada, dijelim ga s vama i to prvenstveno kroz ovaj sadržaj i kroz mitsko putovanje, sad možda imate nekako u široj slici da se on dogodio jako prirodno, organski, barem za mene i zato je ovo mitsko putovanje jedna kombinacija svega što sam ja doživjela, proživjela ranije, što sam i čitala, pa sam radila s drugim ženama, radila sam i kroz uh, jednostavno sam ja iskusila i sad je vrijeme da mogu i želim voditi tebe odnosno svaku onu ženu koja sjeća da je spremna na ovaj put a ja iskreno ne mogu znati je li pravi tajming ja sam otvorila vrata i čekam ali s druge strane je osoba koja sjeća i to je opet poticaj da čuješ i da poslušaš svoj glas intuicije uh, jer meni nije apsolutno do uvjeravanja i to sam ih htjela postići. To htjela sam, sam osobno, htjela sam biti na mjestu da sam toliko mirna sama sa sobom, sa svojim unutarnjim svijetom, pa i sa svojim, ajmo reći, financijama, sa, u svakom mogućom smislu da sam što više stabilna, da mogu prihvatiti sve one žene i sve one osobe koje žele biti dio ovog kruga. Tako da. Ovo mitsko putovanje, moram se naglasiti i tu dolazim do kraja današnjeg klajva, nije jedino isključivo book club gdje se čitamo knjigu, da pače, knjiga se uopće ne mora pročitati ako se ne želi, a može se naravno. Ovo je proživljavanje knjige, da više ona ne ostane samo mrtvo slovo na papiru, nego da se stvarno s njom radi, da ona postane nešto nekakav zabavni alat kako da istražujemo te neke i poznate i nepoznate dijelove sebe, kako da poboljšamo, iscijelimo, prepoznamo, osvijestimo neke uh, nove potencijale unutar sebe. I zato kod prijave sam i pitala što je i moja osobna možda ajmo reći preporuka: da na neki način uh, je jako dobro imati psihoterapeutsku podršku, ne nužno sada, ali općenito da takav rad je da ti nije stran jer je to jako dobra kombinacija isto tako ono što sam definitivno iskusila i znam da radi je taj dio gdje radimo i komuniciramo gdje zapravo naš nesvjesni jezik simbola želi se izraziti a ne da samo upijamo kognitivno i razumijemo sve te simbole što oni znače i jedino uključimo taj intelekt. E, to radimo na prvom dijelu svake sesije. Ono što je drugi dio, e, jedan stup cijelog ovog putovanja, je također e, kreiranje jednog svog e, umjetničkog kreativnog dijela. Zato sam uključila slikaricu Amandu Madenu i ovim putem ju jako pozdravljam, koja će biti s nama na putovanju i koja je za svaku ženu naslikala stablo koja, kao nekakav blueprint e, arhetipa divlje žene, a stablo je zapravo i arhetip cijelog jednog mikro- i makrokozmosa. Makrokozmos je cijeli kozmos, mikrokozmos je sam čovjek, možemo tako reći, i svaka žena će zbog toga e, nakon svake bajke odabrati, ja bih rekla asocijativno, intuitivno, jedan simbol bajke koje, s kojom će onda ukrasiti to stablo. I na kraju dana, sa cijelim putovanjem, će na neki način kreirati, odnosno dobiti, jedan osobni autoportret na simboličan način. I to je ono što je ostavština, nekakav, ajmo reći, legacy cijelog ovog putovanja. Naravno, ne moram spominjati benefit e, zajednice i te, tog jednog malog kruga ljudi, Uh, kojeg apsolutno ne želim da je velik, da je masovan, da možemo što dublje i što ranjivije, otvorenije uh, ulaziti u sve te zapravo jako intimne i osjetljive teme koje isplivavaju uh, tokom same bajke. Uh, I za kraj, evo podsjetit ću da prijave za umitsko putovanje traju do petka, osmi danesti ne mogu reći dođi kreni ja vjerujem da ako slušaš cijeli ovaj sadržaj pogotovo zadnjih nekoliko tjedana koje provlačim ovdje u ovom prostoru ja vjerujem da je već da, da s jednim korakom unutra a sad ako si pomno spremna i, posveć, i želiš se posvetiti sebi i staviti dušu kao jedan prioritet za kraj i početak iduće godine ja ću biti i više nego sretna. To je bilo današnje, uh, današnja priča. Evo jedan onako mali osobni kutak kojeg sam htjela podijeliti s tobom. Puna hvala onima koji su se priključili, koji su bili tu, koji su slušali, uh, koji će slušati nekada kasnije, uh, jer je opet ovo vjerujem jedan Evergreen sadržaj koji je uvijek aktualan i svoje dojmove uvijek možeš podijeliti s menom, jedna čekam ih čuti. Hvala za danas i vidimo se opet. Free audio post production Hvala ti na današnjem druženju u ovoj epizodi. Vjerujem da se tvoja duša barem malo nahranila, opustila i inspirirala. Ako voliš priče uz vatru, pomozi im da se njihov glas čuje što dalje i što šire. I zato ocijeni ovaj podcast i ostavi recenziju ili pak ovu epizodu podijeli na svojim društvenim mrežama. Ako želiš saznati još više i još dublje zaroniti ovaj svijet mitova i bajki, istraži linkove u opisu epizode i web stranicu onceuponatimeincroatia.com. Do nove priče uz vatru šaljem ti ogroman, mega, veliki zagrljaj. P.S. Zaboravi! Tupoko zaroni u svijet mitova i bajki kako bi tvoja duša isplivala na površinu i pokazala ti smisao svih boja tvojeg života